Građani prije svega gledaju ono sve što učinimo za njih 7 godina, to su bila uistinu izazovna vremena kad pogledate od korone, covida, lockdowna, potresa, svega ovoga što se događalo u sigurnosnom okruženju. Vlada je učinila mnogo kroz mjere prvenstveno za građane, gospodarstvo, energetski sektor i stabilizirala uistinu situaciju, a pritom ostvarila vrlo bitne ciljeve. Prije svega to je završetak velikih projekata, infrastrukturnih projekata među kojima se obavezno ističe Pelješki most. Isto tako ulazak u eurozonu koji nam je nužno bitan zbog kompletne monetarne situacije u cijelom svijetu, a naravno tu je Schengen koji će dati dalje pretpostavke vezano za sam gospodarsku budućnost Hrvatske. Građani to prepoznaju. Što se tiče svih ostalih daljih projekata koji se događaju u drugim resorima, mogu govoriti o ome koji će doprinijeti obrani sigurnosti, koji u ovom trenutku, bez obzira na situaciju u Ukrajini, gledamo prije svega kao budućnost ulaganje u našu obranu, sigurnost države, ali isto tako u odvraćanje